na školskom hodniku. Svakog petka iza vijesti u 13 sati. Odgoj i obrazovanje. Promičemo znanje na Laganini FM-u. Gost naše emisije je danas profesor Alen Ivanović, koji je ujedno i koordinator sportskih igara mladih za našu županiju. A mi imamo fantastične vijesti. Coca-Cola Cup nam se održava i ove godine, ali malo ćemo se evo na početku podsjetiti na povijest tog natjecanja na našem području. Pa evo, znači što se tiče Coca-Cola Cupa u samo našoj županiji, odnosno od samog osnutka Coca-Cola Cupa kad je i počeo u sklopu sportskih igara mladih, ovo je negdje od prilike šesta godina za redom. Znači u Požegi i u našoj županiji se održava petu godinu za redom bez nekakve stanke. Hvala Bogu i ove godine također će se udržati. No međutim, prošle godine smo mi imali malo drugačiji sustav natjecanja. Inače Coca-Cola Cup se radi, odnosno kvalifikacijski turniri u 11 osnovnih škola naše županije. No međutim, evo ove godine zbog ove nastale situacije, korona krize i svega, nismo bili u mogućnosti organizirati te kvalifikacijske turnire po školama u međurazrednim natjecanjima, pa smo kao i onih prijašnjih godina sam sustav natjecanja napravili tako da će se kvalifikacijski turniri odraditi u tri grada naše županije, to će biti Požega, Pakrac i Pleternica. Mislim da su za sve naše natjecatelje, znači prijave otvorene, to znači da se prijavljuju preko internetskih stranica, odnosno internetske stranice igremladih.hr, gdje ekipe dvije i drugog godišta i mlađeg i dvije i petog godišta i mlađeg mogu prijaviti svoje ekipe. Maksimalan broj igrača po ekipi je 10, s tim da ove godine same sportske igre mladih su napravile jedno novo natjecanje, a to je, odnosno u tom nogometu, to je na Coca-Cola Cupu po prvi puta će se održati i natjecanje za djevojčice. Što se tiče djevojčica, znači to je kategorija 2005. godišta i mlađih, hajmo reći da bude ovako malo jasnije, to su negdje 7. i 8. razredi. Evo, ja se nadam da ćemo bar skupiti za ovu prvu godinu od 6 do 8 ekipa i djevojčica i naravno cure će nam nastupati odmah na finalu županije. Poznati su nam i datumi ovogodišnjih kvalifikacijskih turnira što se tiče samih gradova. Znači u gradu Požegi na rekreacijskom centru Coca-Cola Cup kvalifikacijski turnir će se održati u petak 12.6. Mislim da pošto nam se poklapaju nekakvi termini državnih matura, same ekipe koje se budu prijavili, to govorim za ove naše maturante 2002. godišta i mlađe, znači ovi naši četvrti razredi, izaći ćemo im također u susret, pa tako da nam se poslije državne mature dečki mogu priključiti. Što se tiče drugog kvalifikacijskog turnira, on će se održati 13.6. to je subota, u Pakracu, pored dvorane srednje škole Pakrac, ima jedno otvoreno, ajmo reći, amfiteatar, malo nogometno igralište. U Pakracu će se održati taj turnir, znači kraj srednjoškolske dvorane. Rekli smo 13.6. subota, također s početkom u 9 sati. I ostaje nam Pleternica u dvorani, sportskoj dvorani osnovne škole Frakaja Ačića. 15.6. znači to će biti ponedjeljak, također s početkom u 9 sati. Moram odmah napomenuti, znači da pobjednici ovih kvalifikacijskih turnira u ta tri grada nastupaju u utorak 16.6. s početkom u 9 sati na finalnom turniru naše županije na rekreacijskom centru u Požegi, teren tamo umjetna trava, tradicionalno kao i ovih prijašnjih godina. Evo ja ovim putem bi pozvao svu djecu, odnosno ta naša propisana godišta koja su nam po propisniku napisana, znači 2002. godište i mlađi u ekipu i 2005. godište i mlađi, ajmo reći to su 7. i 8. razredi, ali također pozvao bi djevojčice 2005. godišta i mlađe da se prijave i evo ga, ovim putem, pošto i prvi put ove godine se, pošto smo napomenuli, održava taj turnir za djevojčice, one će nastupati odmah na finalu županije 16.6. na rekreacijskom centru. Moram odmah napomenuti da pobjednik županije
u sve tri kategorije, 2002. godišta i 2005. i djevojčice 2005. 15.7. je veliko državno finale u Splitu. Bit će im znači osiguran kao i svake godine prijevoz, puni pansion do Splita i ostajanje tamo na natjecanju 3-4 dana. Tim da bi evo pohvalio grad Požegu, znači ove godine su također podržali sportske igre mladih. Moram napomenuti da smo trebali imati turneju radosti za naše osnovne školce od 1. do 4. razreda 29.4. Ali evo kak nas je zadesila bila ta situacija oko korona krize, prekida nastave i svega, jednostavno to natjecanje i turneju radosti smo ove godine u Požegi morali odgoditi. No međutim, evo, hvala Bogu, sva sreća bar ćemo moći održati Coca-Cola Cup, taj turnir u malom nogometu. Moram napomenuti da inače u Coca-Cola Cupu, inače godišnje, sudjeluje preko 30.000 natjecatelja iz cijele Hrvatske. Prijašnjih godina, evo, sama naša županija i grad Požega, imali smo stvarno jako lijepe rezultate, čak i na međunarodnoj završnici koja se održavala u Splitu i na državnoj završnici. I evo, ne sumnjam da i ove godine će turnir biti dosta i kvalitetan i da ćemo prezentirati u Splitu i naš grad i našu županiju na najbolji mogući način koji budemo mogli, kao i evo svih ovih godina do sada. Na školskom hodniku svakog petka iza vijesti u 13 sati odgoj i obrazovanje, promičemo stanje na Laganini FM-u. Gost naše emisije je profesor Alen Ivanović. Ja jednostavno moram iskoristiti priliku, s obzirom da je Alen profesor tjelesnog odgoja, da ga pitam za utiske u vezi nastave vezane upravo uz njegov predmet. Jeste li evo uspjeli motivirati djecu da ipak onako u svoja četiri zida ostanu fizički aktivni? Pa evo, gledajte, znači na početku sami svi znamo, u samo nekoliko dana nas je ta cijela situacija zahvatila, svi smo nekako mislili, ma to je daleko od nas, ma to se neće dogoditi ovdje, sve nekako smo to nismo možda ozbiljno shvaćali dok nije došao taj jedan dan, jel, kad smo praktički i mi učitelji i profesori u školama u roku od 2-3 dana trebali biti spremni za oblik nastave koji nikad nismo ni prolazili, što bi se reklo ni na fakultetima, nismo bili možda dovoljno pripremljeni. I možda prva 2-3 dana bilo je tu nekakvih i poteškoća što se tiče samog internet i sustava i svega, no međutim vrlo brzo se to sve nekako dobro razvilo, dobro je to bilo krenulo. E, a sad ovo je dobro pitanje, jel, na taj način i u toj cijeloj situaciji kako motivirati djecu. Ja vjerujem, govorim sad i po sebi, a i po drugim učiteljima i koliko vidim na mojoj školi, osnovnoj školi Julija Kempa, stvarno učitelji koliko god su mogli dali su sve od sebe da djeca budu nekako motivirana non stop. Nije tu po meni bilo nekakvih preteških možda zadataka, jer bili smo svi svjesni situacije u kojoj se nekako i nalazimo. Ali evo, i nekakvu anketu koju je naša stručna služba u školi napravila i prema učenicima i prema roditeljima, kak bi se reklo od tog nekog ocjenjivanja i kako su nas ocijenili učenici i roditelji, ajmo reći, ta sama nastava na daljinu je bila negdje između 4-5 ocjene. Sam nekakav motiv isto, pokušali smo dati sve od sebe. Evo, ja i u razgovoru sa drugim kolegama, tjelesnjacima i sa drugih škola, stvarno smo onak pokušali djeci zadavati nekakve zadatke koje mogu odraditi u svojoj kući, pogotovo onih dana kad nismo smjeli nešto previše izlaziti van. Ima tu različitih treninga koje su prilagođene djeci da odrade u svoja četiri zida. I ja se nadam da evo i povratne informacije od djece koje imamo, evo mi se iskreno svi nadamo da su djeca što se tiče tjelesne zdravstvene kulture odradili koliko god su mogli, odradili te zadatke koje smo im poslali i da su ostali u formu. Ja baš kažem svojim učenicima, nemojte svi ništa briniti sad za kraj školske godine, ali ja ću preko ljeta kad malo ove mjere popuste, kad vas sretnem vidjeti jeste vi radili od kuće tjelesni ili niste. Tako da i tak malo i šale je bilo na to sve. Ali evo, ja kažem, kakva god je ta teška situacija bila i njima i roditeljima gdje ih
stvarno i roditelje ovim putem moramo pohvaliti, ali pogotovo roditelji koji imaju dvoje, troje djece koji su u školi. Evo, jednostavno to morate cijeli dan možda biti s njima i pratiti nastavu i to sve. Nije bilo lako. Stvarno ova školska godina nam je, što bi se reklo, nas bila dosta čudna. Tek kad smo krenuli, pa nakon nekih mjeseci pol dana je bio taj štrajk, pa se štrajk odužio. Pa kad smo krenuli ponovo sa školom, došli su brzo božićni, novogodišnji praznici. Pa poslije novogodišnjih praznika tek smo se malo, ajmo reći, pod navodnicima zalaufali i krenuli kako treba. Došao je taj virus COVID i onda je sve opet ono stalo i stvarno ono jedna čudna godina i ne daj Bože da se više takva godina školska ponovi. Evo što se mene tiče. Jel? Nadam se da su i učenici zadovoljni i nadam se da su uspjeli pohvatati taj dio gradiva i da su u tom svemu ostali aktivni. Evo, imam stvarno puno i poziva i upita i za taj malo nogometni Coca-Cola Cup turnir, jer su stvarno i djeca željna izlaska van i igre i turnira i svih aktivnosti koje su imali. A na neki način vjerojatno je i nama to jedna dobra škola da vidimo šta u normalnom životu imamo, a kad se ovako nešto dogodi, za šta možemo biti uskraćeni. Pa i evo, sad smo spremni na ovakve situacije, ali kažem, nadam se da se tako nešto više neće ponoviti, da ćemo ove jeseni krenuti u normalnu školsku godinu, normalno sa svim oblicima treninga i sportskih aktivnosti u svojim klubovima i da nećemo imati više tih problema. Jedna izazovna godina i itekako godina osvješćivanja, ja bih to tako rekla, jer evo kad nam se oduzme ta sloboda kretanja, onda ju itekako cijenimo. A ovako znamo dobro koliko djeca vole malo onako švercati se i što se tiče tjelesnog odgoja, a vjerujem da će sad sa zadovoljstvom koja god im se aktivnost bude nudila to prihvatiti. Međutim, bila je to prilika evo da malo i onako u našim domovima osvijestimo tu važnost tjelovježbe. Uz vaše upute tu je mogla vježbati onako i cijela obitelj, tako da smo imali prilike opet usvojiti možda nekakve zdrave navike koje onako izbjegavamo, a sad kad imamo na raspolaganju baš 24 sata, a ograničeni smo s tim kretanjem, onda je to onako bila prilika evo da malo onako osvijestimo to sve i možda, kao što sam rekla, usvojimo te zdrave navike, a zdrava navika je baš tjelovježba. Znači svakoga dana barem nekoliko minuta. Pa upravo tako, evo, složio bi se s vama, ja se nadam da i te, ajmo reći, dobre i zdrave navike možda i koje smo stekli u tim kriznim situacijama kad smo bili kod kuće, da će barem pa 20% ostati kod nekih možda koji nisu bili aktivni. Evo, ne bi volio da se vrati ono na staro, joj, ma ne da mi se danas, ne da mi se sutra, ma od ponedjeljka ću, i uvijek ljudi onako nađu nekakav izgovor, ali evo, tokom dana barem 20 do 30 minuta posvetiti malo sebi, ja mislim da svako od nas ima ono što ćemo se izvaliti možda iz TV-a i to sve, pa možda bi se svi trebali malo posvetiti sebi, svom zdravlju, jer kažem, ne radimo to zbog nekakvog izgleda, previše nekakvog mišića, najviše bi trebalo to raditi zbog svog zdravlja. I ja mislim da će nam biti svima puno bolje i puno lakše, ojačati svoj imunitet, da nas ne može ništa od ovih bolesti nešto iznenaditi i iznenadno napasti. Ne kaže se onako u zdravom tijelu, zdrav duh, jel tako, onako bez veze. Pa upravo tako, stara poslovica koja puno tog znači i stvarno čovjek kad se posveti malo sebi, ja kažem, ne treba to nešto biti previše, barem 20 do 30 minuta dnevno, ali odmah taj nekakav i osjećaj samopouzdanja, čovjek počne malo više cijeniti sebe i drugi pogled imati na život, čim se počne baviti nekom tjelesnom aktivnošću. Evo, ako neko nije još do sad to napravio, nek proba, nek si uzme 10 dana vremena za sebe, po pola sata dnevno, vidjet će odmah koliko će imati bolji osjećaj i drugi praktički pogled na cijeli život i koliko to u stvari sama ta tjelovježba i mala ta nekakva briga o sebi čovjeku jako puno znači. Alene, hvala puno na ovim posvećenim minutama. Ja se nadam da ćemo se mi uskoro čuti. Zašto to kažem? Zato što je ljeto pred vratima i da će popustiti sve ove mjere i da ćemo onda najavljivati onu tradicionalnu školu plivanja kod nas u Požegi. Pa evo, ja se nadam, nemamo za sad još nikakvih informacija, ali nadamo se da će i bazeni što prije doći u funkciju i da neće biti nekakvog ograničavanja
samih ljudi na bazenu. Sad momentalno to još na razini Hrvatske ima tih nekakvih ograničenja, ali nadamo se, evo, pošto je ova sama epidemiološka situacija dosta dobra i zadnjih dana i nemamo novo oboljelih, nadamo se da će to sve, evo, do 1.7. krenuti u nekakvu normalu i da će nam ovo ljeto biti mirno i bezbrižno što se tiče tih nekakvih i virusa i bolesti koje su nas bile zapale ovog proljeća. Hvala dragom Alenu, evo, naša emisija za čas proletjela, naravno da i nju možete preslušati putem našeg YouTube kanala Laganini FM Požega. Emisiju uredila moja malenkost Danijela Orus. Na školskom hodniku svakog petka iza vijesti u 13 sati promičemo znanje na Laganini FM-u. Emisija je sufinancirana sredstvima Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.